Ja vas sve lijepo pozdravljam na početku ove naše prezentacije razrednog broja. Za početak ću vas pozdraviti Dora i Nijela. Dragi roditelji, prijatelji i ostali gosti, pozdravljamo vas na početku ovog kratkog programa. Danas ćemo vam prezentirati projektni koji smo vrijedno radili u 3. razredu, a zove se Evergreen, reciklirajmo zajedno. Projekt smo najvećim dijelom odradili da dodatnoj nastavi prirode i društva. Tijekom ove školske godine, osim što smo razmišljali o važnostima recikliranja kao ponovne upotrebe već korištenih predmeta, naučili smo još puno važnih stvari. Izdvajali smo razne materijale iz otpada, razvrstavali smo otpad u našoj učionici, sakupljali ga i odnosili do mjesnog eko-otoka, a puno novih stvari izradili smo od ambalaže koju bi svatko poželio baciti. Naučili smo iskoristiti stare kutije od keksa, čokolina, hrane za kućne ljubimce kako bismo napravili praktične torbice. Naučili smo od ambalaže za mlijeko od tetrapaka izraditi stavak za olovke i razne papire. Naučili smo ponovno iskoristiti stari žarulje kao praktične ukrase. Naučili smo izraditi svoj eko-otok. Naučili smo kako od ovoljskog papira izraditi šešire i kape. Naučili smo kako iskoristiti prirodne materijale da bismo izradili zanimljivu igru. Naučili smo izrađivati odjeću od novinskog papira. Osim što smo sve to naučili, vrijeme smo provodili zabavljajući se i pomažući jednim drugima. Samo neke trenutke zabilježila je učiteljica fotoaparata. Neke od tih fotografija uvrstila je u kratki film za ćete uskoro pogledati. Nakon filma pripremili smo vam malo iznenađenje. Učenici 3. razreda pokazat će vam odjeću koju su izradili. Zato vas sve pozivamo da nakon filma pogledate našu ekološku vodnu reviju. Svima se zahvaljujemo što ste došli na